Dobar dan svima. U ovoj prezentaciji radit ću sa formulom VLOOKUP koja je najčešće korištena formula u pretraživanju. Znači, možemo je naći pod formulama pretraživanja i referencije. U današnjoj prezentaciji koristit ću upisivanje tih vrijednosti, koristit ću na jedan drugi način. Namjerno to izmjenjujem jer svaku stvar koja se radi u Excelu može se odraditi na nekoliko načina. Tako ću ja mijenjati da oni koji to ne znaju da to i vide. Znači imamo ovdje nekakvu tablicu. Podaci u toj tablici su apsolutno nebitni, mogu biti bilo koji drugi podaci, neki vaši koji vama u vašem poslovanju trebaju, ovo je čisto zbog primjera, i isto tako mogu sadržavati više stupaca tih podataka i isto tako više redaka. Ovdje ima samo 27, evo, do 27. redka, ali to može biti 27.000 redaka. Apsolutno nam to ne igra u ovoj prezentaciji. Ostavljeno je ovako malo podataka, čisto da bude prezentacija preglednija. Evo, to je to. Znači, VLOOKUP. Pretraživat ćemo u ovoj tablici tražit ćemo neke vrijednosti. Moramo, na primjer, u ovim tražene su nam vrijednosti osoba, uvijek VLOOKUP, to je ujedino i njezina velika mana. Traženi podaci moraju biti u krajnje lijevom stupcu i uvijek radi s lijeva na desno. Dakle, pretražuje sve podatke u desnu stranu. A mi ćemo ovdje, znači ovo će biti naši traženi podaci, sparit ćemo ove ostale stupce. Znači, želimo ovdje za osobu 1, tražimo boju i želimo da nam ovdje, znači osoba 1, boja, želimo da ovdje bude tamno plava. Ako ovdje stavimo osobu 3, odgovor nam mora biti crvena. Ok. Znači, idemo koristiti VLOOKUP. Kliknut ću ovako. Evo ga, na ovaj način želim objasniti korištenje VLOOKUP formule. Znači, ovdje, kad nam se otvori, ili to možemo isto tako na način da ukucamo VLOOKUP formula. Znači, možemo na ovaj način. Kad nam se ovo tu pojavi, možemo kliknuti u traki ovdje formule na umetni funkciju. Otvara nam se ponovno ovaj prozorčić i to je to. Možda je ovo lakši način, jer pogledajte, ako kliknete lookup value, piše vam ispod objašnjenje da je to vrijednost koja će biti nađena u prvom stupcu tablice. I može biti vrijednost, adresa ili tekstualni niz. U redu. Znači, lookup value za nas, tražena vrijednost, je u ovoj ćeliji K6. Ovdje možete vidjeti odmah odgovor koji je pronašao Excel. To je osoba 3 trenutno sada u ovoj ćeliji i to je točno ono što trebamo. Kliknut ćemo ovdje. Table array je tablica teksta, brojeva ili logičnih vrijednosti u kojoj se traže podaci. Znači, možemo to označiti tu našu tablicu. Evo ga, to bi bila ta tablica. Column index number
je broj stupca u table arrayu. Dakle, u kojem broju stupca, ali u ovom table arrayu, iz kojeg će sparene vrijednosti biti vraćene. Znači, u kojem broju stupca, ovo je broj 1, to je naš table array, znači stupac broj 1, broj 2, broj 3, broj 4, 5, 6. Mi tražimo u ovom slučaju boju, a boja se nalazi u stupcu 1, 2. Upisujemo 2. Range lookup. Logična vrijednost, znači mi tražimo točnu vrijednost, mi želimo točan odgovor i upisujemo nulu. Vidite da se ovdje pojavljuje false, a kad bi stavili 1, bilo bi true. Odmah vidite odgovore. Osoba 3, boja zelena. Osoba 3 je boja crvena, ali mi želimo točan odgovor, crvena. U redu. Evo ga. Ukoliko mijenjamo osoba 6, crvena boja, osoba 10, crvena, svi odgovori su točni. To je jedan vrlo koristan alat, formula, VLOOKUP, i zbilja na početnike djeluje vrlo onako wow, šta sada sve mogu pretražiti. Dobro je i koristite, možete puno toga napraviti s njom. Ima ona mana, ja je koristim vrlo rijetko jer ima boljih pretraživačkih, ali doće i one na red. Ovo je najjednostavniji slučaj VLOOKUP-a. Probat ću još tu za broj, odnosno ajmo tu za dan. Znači VLOOKUP, vrijednost koja će biti nađena u prvom stupcu je ovo. Table array, tablica gdje nam se nalaze, gdje su nam ti podaci, tu. Kolona, stupac, broj. Traži se broj stupca u ovom table arrayu. Znači mi tražimo dan 1, 2, 3, 4. Upisujemo 4 i tražimo točan odgovor. Evo ga. Osoba 3, boja crvena, dan petak i tako dalje. Ok, ovo je bio VLOOKUP sa točnim traženjem odgovora, sa ovim range lookupom. Točan. A na ovom slučaju pokazat ću kako ga možemo koristiti i u slučajevima gdje nam ne treba točan, 100% točan odgovor. Vrlo korisno za ove neke druge situacije. Znači, primjer, imamo nekakvu našu tablicu zaposlenika, prodavača, nekakvih njihova prodaja i želimo ih ocijeniti. Ovdje smo napravili nekakve kriterije ocjenjivanja. Prodaja od 0 do 40 je nedovoljna, od 40 do 60 ajde, neki dovoljan, 60 do 80 dobar i tako dalje. Po ovim kriterijima želimo ovdje upisati njihove ocjene. Znači, VLOOKUP formula. Evo, kliknut ću ovdje da se ovo pojavi. Traženi
tražena vrijednost, tražene koje podaci su, koje tražimo u tablici, to je nama ovaj broj. Table array u kojem pretražujemo te podatke nalazi se ovdje. To je naš table array. Stavit ćemo apsolutnog. Broj stupca u ovoj tablici gdje se nalaze odgovori je 2. 1, 2. I želimo ovaj puta ne ovu nulu, logična vrijednost koja točno odgovara, nego želimo približno u redu. Povučemo prema dole. Evo, sve su ocjene točne, možete slobodno pogledati i provjeriti. A ja ću odmah krenuti sa upisivanjem. Znači, isto šta i prije, ista formula, sve, ali u ovom zadnjem slučaju stavit ću nulu, da nam vrijednost točno odgovara. U redu. Evo ga. Ops, samo sekundu da ispravim range, evo da ga učinimo apsolutnim. Ok, da mi se ne mijenja. Evo ga. Znači, ako tražimo točno odgovarajuće vrijednosti, ovdje broj 84 u ovoj tablici ne postoji. Znači, u ovom slučaju mi smo tražili točne odgovore i dobili smo ih. Ovo je jedan način korištenja VLOOKUP-a i najčešće korišten u pretragi, ali VLOOKUP može se koristiti na drugi način. Znači, ako mi tražimo točne odgovore 84, ovdje točno broj 84 ne postoji. 99, 37, 58 i tako dalje. Ti brojevi ne postoje. Jedini broj u ovoj tablici je broj 60 koji točno odgovara podatku u ovoj našoj tablici kriterija ocjenjivanja i za njega je odgovor pronađen. Znači, ovo je situacija gdje koristimo, tražimo te vrijednosti koje nam približno odgovaraju i vidjet ćete, možete slobodno provjeriti, odgovori su točni. Ako u ovom slučaju koristimo vrijednost, tražimo vrijednost koja točno odgovara, neće nam biti svi. Excel nam daje ovdje jedan odgovor da odgovori nisu dostupni. Nema ih. Evo, to bi bilo to za VLOOKUP. Slijedi match formula, a nakon toga kombinacija VLOOKUP i match formule.